U današnjem videozapisu nastavljamo sa zadacima iz gradiva gravimetrijski faktor iz analitičke kemije 1. Zadali smo upit modelima koji glasi: Bog studentica sam na PMF-u kemija, pripremam se za ispit iz analitičke kemije 1. Objasni mi teoriju, generiram mi zadak za vježbu prema zadatku 4 koji sam ti poslala. Sada ćemo uputiti upite modelima i pričekati njihove odgovore, nakon čega ćemo ih analizirati i riješiti zadatak za vježbu. Modeli su generirali odgovore, prvo ćemo proći odgovor entropije Claudia Soneta 4,5. Model se predstavio i spomenuo što je to gravimetrijska analiza i gravimetrijski faktor, te u biti gdje ga koristimo kod taloženja, filtriranja i pranja, sušenja, žarenja kao i kod vaganja. Zatim zapis samog gravimetrijskog faktora što smo zapravo izvježbali u prošlom videu i rješenje zadatka gdje je trebalo izračunati masu tražene tvari pomoću mase vagane tvari. Tu se tako izračunao gravimetrijski faktor prošlog puta i zatim se koristio prema formuli gdje masa traženoga u biti masa vaganoga puta gravimetrijski faktor i na taj način dolazi se do odgovora. Isto je napravio pod B, jedina caka je bilo dodatni korak gdje u biti imao masu od koje je čisti uzorak svega 64,2% ukupne mase, pa je ovdje trebalo u biti dobiti koliko je iznosi grama ta čista tvar i zatim raditi isti postupak. Zato nam je zadatak za vježbu koji ćemo sada riješiti u Miro aplikaciji koji glasi: treba izračunati masu AgCl koja se može dobiti iz 0,4250 grama AgNO3. Znači što smo rekli, za početak treba izračunati gravimetrijski faktor i njega računamo kao molarna masa traženog, što je ovdje AgCl, kroz molarna masa vaganog, što je očito AgNO3, ali imamo zadano njegovu masu. I u biti bitno nam je stehiometrijski omjer, gdje ako pogledamo, očito ovdje gledamo srebro, koje je 1:1. Ono što se napravi, uvrsti se u biti molarna masa ili se samostalno izračuna ako nije zadana, ovdje je. I dobi se ovdje nekakav broj. I u idućem koraku računamo masu AgCl kao gravimetrijski faktor puta masa od AgNO3. Podatak gravimetrijski smo izračunali i u biti ovdje se samo numerička vrijednost uvrsti. A masa od AgNO3 iznosi, stavit ću ovako kao jednako, zadana je 0,4250 grama. I dobiva se vrijednost. Pod B, identična stvar, samo što se prije računa, znači ovoga ovdje, masa od AgNO3 neće biti ova zadana, zato što je to masa uzorka, dok taj uzorak sadrži svega 72,5% AgNO3. Što znači u ovom zadatku pod B, prvi korak koji je bitan da se ne zeznete je da izračunate masu vaganog, to jest AgNO3 u uzorku, što je 0,6820 grama puta 0,725, što u biti samo preračunala sam u decimalni broj ovaj postotak. I to dobijete numeričku vrijednost i zatim normalno rješavate prema postupku iz zadatka A. Sada ćemo provjeriti odgovor od Google Gemini 3 Flash, znači on se predstavio, naveo teoriju gravimetrijski faktor, opću formulu za izračun gravimetrijskog faktora, objasnio zapravo koji dio što predstavlja, naveo primjer iz tablice i zapravo riješio zadatak i zapravo izračuna gravimetrijski faktor i zatim masu prema formuli koju smo koristili. Ovdje je naveo lijepi raspis kako se izračuna masa vagane tvari ako imamo podatak mase uzorka i postotak koja je zapravo ta vagana tvar koja nam treba.
na način koji sam ja pokazala u podzadatku B u Miro aplikaciji i zatim nam je zadato gotovo identičan zadatak za vježbu, samo sa drugim postotkom, tako da nema potrebe da ga ponovno rješavamo.